išli u pratnji i kaže se, ne znam, u šećeru vam je toliko mina, u brašnu je toliko toga, i o tome postoji dosta dokumenata. Dio tih dokumenata dobili smo na razne načine, a dio smo dobili i od međunarodnih predstavnika koji su to također tolerirali i dopuštali. Tako da je to jedna od zanimljivosti. Ovo je protokol o suradnji na ovom humanitarnom području između vlada Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, i naravno vlada Republike Hrvatske daje sve pogodnosti i nesebičnu pomoć vladi Bosne i Hercegovine. Ovo je zanimljiv dokument iz rujna 1993. godine, kad su baš bila neka koordinacija promidžbe, negativne promidžbe o sukobu, navodnom ratu Bošnjaka i Hrvata na području BiH. Taj rat se nikada dolje nije vodio, dakle postoje oružani incidenti, ako tako možemo reći, koji su, koliko god je to možda grubo reći, u odnosu na golema stradavanja, utrošeno oružje, ubijene osobe, ranjene osobe, logore i sl. Dakle, žrtve, stradanja i oružani sukobi između pojedinih postrojbi armije BiH i HVO-a su na donjoj razini u svakom pogledu, pa tako i po posljedicama. Međutim, to je dobilo golemu medijsku pozornost, pa su tako u toj kampanji i protu Bošnjačkoj i protu Hrvatskoj praktično zavađanje dviju žrtava i stvaranje potpuno krive percepcije. I Mešihat, Merhamet i Hrvatski Caritas su dali priopćenje gdje žestoko osuđuju one koji krivotvore i siju razdor među dvima žrtvama, i to je njihovo javno pismo koje su uputili diljem svijeta sredinom rujna 1993. godine, gdje se suprotstavljaju i traže da se prestane sa takvim postupanjem. Međutim, nažalost, vidimo da je to do danas u Hrvatskoj eskaliralo u nevjerovatno golemim, potpuno iracionalnim razmjerima, obzirom na veliku količinu dokumenata koje dokazuju eksplicite upravo suprotno. Isto jedna neobičajnost, naime, djeca izbjeglica prema nalogu vlade Republike Hrvatske mogla su se, dakle bez obzira su li Bošnjaci, Hrvati ili neki drugi, mogli su se nesmetano upisati u redovite škole u Republici Hrvatskoj, bilo osnovne ili srednje, naravno o trošku hrvatske prosvjete. Međutim, ono što čak i danas Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa ne želi dati dokumente, ja sam tražio dokumente koje sam već imao iz drugih izvora da mi daju uvid u širu dokumentaciju, i odgovorili su mi, ja sam to prezentirao u Hagu, isto da se vidi kakav je odnos hrvatskih vlasti i da se vidi da ili ne daju ili ne znaju što imaju. Dakle, oni su meni odgovorili kako nemaju nikakvih dokumenta o takozvanom eksteritorijalnom školstvu. Naime, osim ovog redovitog školskog sustava u koje su išla djeca izbjeglica, u Hrvatskoj je formirano poseban sustav takozvanog eksteritorijalnog bošnjačkog školstva u kojem se predavao bošnjački nastavni program, to znači bošnjački jezik, bošnjačka povijest i tako dalje. Ja sam uspio locirati 33 u dokumentima eksteritorijalne škole sa bošnjačkim nastavnim programom, gdje se, vidjet ćemo dokumente, osim ovoga redovitog, dakle to je bio isto neuobičajeno da jedna država dopušta da na njezinom teritoriju funkcionira školski sustav susjedne države, opet naravno o trošku Hrvatske. Ovo je jedan dokument koji govori o ovom redovitom školovanju, a sljedeći dokument nedvojbeno dokazuje da je Ministarstvo prosvjete, tada se tako zvalo i bilo izdvojeno od Ministarstva znanosti Republike Hrvatske, znalo i zaprimilo dokumente o tom sustavu eksteritorijalnih škola, da je s njime upoznato i da mu se ovom dokumentu zahvaljuju Bošnjaci na tome što ministarstvo pomaže u tome. Kad sam zatražio te dokumente i vjerojatno još neke detaljnije, rekli su da oni jednostavno nemaju jedan papir. Unatoč tome što sam im poslao i ovaj i još neki. Evo, to je stanje u hrvatskim institucijama. U ekspertizi je to sve opširnije i još ima poglavlje koje govori o športu i kulturi, gdje se vidi da je kulturna suradnja između Hrvata i Bošnjaka i Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine funkcionirala i u najtežim vremenima, pa čak i okruženom Sarajevu, a posebno je upečatljivo ono što je dosta popularno, ima masovne razmjere, a to je šport, gdje su praktično svi športaši nekog značaja iz BiH, bilo u momčarskim športovima ili pojedinačnim športovima se pripremali u Republici Hrvatskoj, s time da su i političari i istaknuti športski djelatnici koji su često bili političari poput Antuna Vrdoljaka
goleme napore kao i za Hrvatsku ulagali tada 92. 93. 94. godine da reprezentacije športaši BiH kao športaši BiH nastupaju na raznim međunarodnim natjecanjima, uključujući olimpijade, svjetska prvenstva, europska prvenstva, što je bila velika promocija za samostalnu međunarodno priznatu državu Bosnu i Hercegovinu. No i to se nažalost zaboravlja, naravno da se sve to događalo o trošku Hrvatske, tako da ta pomoć, možda se toga sjećate isto, koliko smo teško otišli na olimpijadu u zadnji čas 92. godine i zimsku i ljetnu u Barceloni, gdje je to bila golema promocija tek priznate Hrvatske, isto tako da su svi športski nastupi imali poseban značaj za promociju isto tako priznate države Bosne i Hercegovine. Evo, toliko da u uvodnome dijelu uspjeli smo pogledati nešto malo smanjenih slika, protrčati kroz njih, ali mislim da ste iz ovog izlaganja i slika mogli vidjeti zapravo u kojim okolnostima danas živimo u Hrvatskoj, koliko je to virtualna stvarnost, koliko ona zaista nema nikakve veze sa činjenicama i da je zastrašujuće što i dalje eskalira to da je Hrvatska počinila bilo koju vrstu krimena prema susjednoj državi. Dakle, tvrdim, kao i Haškom tribunalu, da u 20. stoljeću ja nisam naišao na primjer da jedna država, saveznička, dobrosusjedska i tako dalje, u toliko golemoj, frapantno velikoj mjeri pomaže drugoj državi, dopuštajući da se teritorij te države, dakle Republike Hrvatske, koristi na isti način kao da je to država BiH, odnosno i vojna, i diplomatska, i politička tijela BiH su po Hrvatskoj praktično radila što su god htjela. Evo, to su osnovne činjenice koje su potpuno neupitne i, kao što sam rekao, dao sam prisegu u Hagu da nijedan dokument te gornje razine, ja se nisam spuštao na nekakve činovnike, niže razine i tako dalje, ali dakle, čelne institucije Republike Hrvatske, to znači predsjednik države, vlada i sva ministarstva, naročito MORH, policija i ovo što je vezano za obranu i sigurnost, jer obavještajne službe, da vam ne govorim, prve veze, kodirane, sve to vršio Hrvatski sud, pokušavao armiju BiH i slično. Dakle, i Sabor Republike Hrvatske nema ni jednoga dokumenta, jer ja nisam našao ni jedan dokument koji bi ili eksplicitno govorio da Hrvatska želi dijeliti BiH ili koji bi sugerirao između redova da Hrvatska to želi. Dakle, a glavni razlog su one dvije karte, gdje su, dakle, situacija je bila toliko jasna čelnim institucijama Republike Hrvatske da je hrvatski interes Hrvatske države da se Bosna i Hercegovina ne podijeli, jer tada ne bi bilo ni samostalne države Republike Hrvatske. I to stalno treba imati na pametu, a sve te osnovne teze koje sam rekao podupire golemi broj dokumenata o kojima, nažalost, oni koji bi trebali najviše govoriti ne govore ništa, nego govore upravo suprotno. Evo, hvala, kao što piše na pozornosti. Hvala doktoru profesoru Jurčeviću. Ja bih vas sada zamolio da se uključite u raspravu. Ko želi? Iako je nešto ostalo neizrečeno, nešto što je vama poznato, što vi možete reći i nama i svima nazočnima. Profesor je rekao da će se osvrtiti malo više na situaciju oko Mosta. Alba Mostara. Naime, ima puno pogleda u knjizi, pa ja sam izvojio najbitnije. Naime, zanimljivo je to pitanje, čak me iznenadilo da ga je tužitelj pokušao otvoriti. Naime, u knjizi imate 2,5 sata DVD-a, ja sam izdvojio neke fragmente, pa je to zanimljivo. Ako se radi o percepciji, onda je nedvojbeno da je rušenje Mostarskog mosta cijeli niz godina, od 1993. pa praktično do narednih 10-12 godina, bila glavna poluga kojom se na pojednostavljen način pokušalo marketinški, ali proposti, bolje reći, dokazivati hrvatsku krivnju. Odnosno, gdje god ste se uputili, ja kao znanstvenik i slično, nisu ni znali gdje je BiH i Hrvatska, ali su uvijek spočitavali, bilo u šali, ali uvijek u kontekstu ozbiljno, srušili ste most, jer vi Hrvati ste srušili most. Tako da je rušenje mosta, navodno od strane hrvatskih postrojbi, odnosno generala Praljka, bio glavni argument koji se onako pojednostavljeno, bez nekakve mudrosti i slično, dokazivala ta hrvatska krivnja prema BiH.